Lijepi vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tu oko nas. Kao i svakoga četvrtka, ponovno smo s vama kako bi vam uljepšali ovo pomalo tmurno zimsko popodne. U svakom slučaju, pozivam vas da ostanite uz nas. Nećete požaliti jer ovo su naše današnje teme. U današnjoj emisiji donosimo: oni promiču tradicijsku kulturnu baštinu, prenose vrijednosti tradicijske kulture, nošnje, pjesme, ples, glazbu i običaje. Oni sudjeluju na raznim manifestacijama tradicijske folklorne baštine, promiču Županju, Županski kraj i naposljetku Slavoniju. Oni su članovi KUD-a Tomislav iz Županje i u današnjoj emisiji predstavit će svoj dugogodišnji rad. Pri kraju smo 2021. godine, a iz turističke zajednice Vinkovci s veseljem poručuju da je ona za turizam grada na Bosutu bila uspješna. Godina je to bila prepuna izazova, a dobro postavljeni temelji zasigurno će podariti još bolju i uspješniju turističku sezonu i iduće 2022. godine. Koliko je zapravo 2021. bila turistički izazovna, koji projekti i manifestacije će se održati u sljedećoj godini i što nam to iz turističke zajednice spremaju za iduću godinu, saznajte u nastavku. Svakako ostanite uz nas i provedite ugodno popodne uz emisiju Tu oko nas. Sada kada ste se upoznali s našim današnjim temama, vrijeme je da upoznate naše prve goste. Oni su Josip Filipović i Marija Svirčević. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. I dolazite iz jednog super KUD-a zapravo. Iz kojeg to KUD-a? Dolazimo iz KUD-a Tomislav, koji je star, ali mlad, ipak 118 godina. Opa, to je već fina brojka. Pa je, da. Idemo zapravo, koliko brojite članova, kako ste nastali, kada ste, evo ga sad ste rekli kada ste nastali, koliko brojite članova? Da krenemo od početka, znači davne 903. godine je nastao KUD Tomislav, prvo kao pjevačko i čitaoničko društvo, a zatim se pojavila i potreba za folklorom i pjevanjem dalje. Tako da trenutno danas brojimo dvije dječje skupine, jednu rekreativnu, jednu odraslu, reprezentativnu i tamburašku sekciju. Josipe, vi ste novoizabrani, svježe izabrani predsjednik. Evo ga, možete mi reći zapravo kako ste došli na tu poziciju? Pa evo, od malih nogu, ajmo reći od neke 3-4 godine već sam bio u KUD-u. Mm-hmm. Plesao i tako iz generacije u generaciju prelazio u veće skupine. Pa već, ajmo reći, 5-6 godina aktivnije i u papirete i u nošnje i sve ostalo. Pa evo, pružila se prilika i pristao sam i to je to. Evo, sad smo čuli ukratko Josipov put. Marija, otkud se probudila u vama ljubav za tradicijom, kulturom, nošnjama, pjesmom, plesom i ostalim? Pa to je, ajmo reći, tradicijski, genetski. I stričevi moji, svi su plesali i otac. Svi su bili u nekakvoj organizaciji. Znači, pokojni otac mi je bio u biti tajnik. Uvijek je bio vezan za KUD i naravno bio je u KUD-u Tomislava. A tako svi, i braća, sestre, i svi, djed, pradjed, svi su na tome pravom putu. Ajmo reći, u jednoj zajednici s koljena na koljena su prebacivalo i tako i u meni. Znači, ja sam išla od mali nogu, evo, taj stric koji je Vinko Filipović, vjerovatno poznat, i u voditeljskim granama, kak bi rekla, vodama, i sa konjima se dosta bavi. Vodom je isto kao malu klepku, maltene nisam ni znala hodat, ali išli smo na probe i tamo smo sjedili, zafrkavali se s odraslima i svakako to sjedne jednostavno. Kad to živiš, onda sjedne ti uho. Poslije toga sam završila srednju školu, upisala fakultet, ali se ispostavilo da u biti ne da treba školovanje, ali ja sam završila tu školu četverogodišnju kod gospodina Andrije Ivančana, u stvari ispolagala sve ispite i to mi se ipak piše i svakako je dobro bilo kakav seminar, bilo kakva edukacija za taj folklor, za tradiciju. Proći, položiti ga, ne znam, istražiti sve i onda sam došla na taj posao, radila sam, odnosno i plesala cijelo vrijeme od mali nogu. Prelazila isto kao i Josip iz manje grupe, iz igraonice gdje smo učili lijeva, desna strana i sve ostalo brojat. I sve veća grupa, sve veći zahtjevi. Tako sam bila i u prvoj grupi i u rekreativnoj.
zaposlala sam se u biti u Kudu. Ja sam baš zaposlena na 8 sati kao stručni voditelj svih grupa. Evo, zapravo, moji dečki tamo iz režije su pustili jedan kratki video vaših fotografija. Zapravo, tu se moglo vidjeti da često nastupate. Svakakve su tu pozornice od evoga vanjskih, ljetnih, dvoranskih. Recite mi nešto malo o tim nastupima. Bude li treme? Jeste li uigrani? Koliko dugo se zapravo i često pripremate onda za te nekakve nastupe? Bude treme i to je dobro, ali nekad je previše treme, ali neka pozitivna trema manja je. Jer uvijek nama osobno je najbitnije se pokazati u svojem selu, što kaže, u svojoj kući, jesi gazda ili nisi. I svakako najteže nam je u biti za taj naš županjski koncert, županjci županji, naš koncert u to božićno adventsko vrijeme, ali svakako kroz cijelu godinu se vježba i sve i uvijek ima treme i uvijek je nešto nedorečeno, uvijek se nešto dogodi. Moram sad ispričati jednu stvar isto prije 4 godine. Točno na plesu mi je u kolu mi je dečko meni slomio nogu i pukla je na dva mjesta. Tako da, i taj koncert smo nabrali. Bude svega, vidim ja. Bude svega, da, svakako. I taj koncert smo završili sa gipsom na nozi mojoj. Završili smo koncert i sve utanačili. Uvijek je, kad god je spremno, nikad nije spremno. Uvijek još nešto fali, uvijek se nešto dogodi. Tako da nužda zakon mijenja. Tako da nadam se da i sad to je neki ustaljeni put do našeg koncerta, da se uvijek nešto dogodi, ali da se na kraju to ne vidi na bini. Znači da se odradi, ajmo reći takvom pakom, ove sitne greške koje mi imamo, pa mi nismo profesionalci, uvijek teži se da se pokaže i u pjesmi i u igranju, u pjevanju najbolje što se može i što se zna, ali te greške koje mi napravimo znamo između sebe, ali u vanjskom dijelu, odnosno gledatelji to ne primijete. To je zapravo odlika pravih profesionalaca. Da, hvala. Svega sam se naslušala ovako pričajući sa članovima Kudova, ali ovo zaista sa gipsom i nogom prvi put čujem. Većinom su to nekakve priče o zaljubljivanju, uvjenčavanju međusobnih članova, djece koje onda nastale zapravo taj put. Ima li takvih priča i kod vas? Ima, još smo u braku. Ima dosta i još smo stvarno u braku. Vjerovatno je to ta ljubav. Odlaziš na probe, di ćeš, šta ćeš, da nisi u istom košu, što kaže, možda to ni ne bi bilo tako. I moram priznat, nijedan još brak koji je sastavljen u Kudu, upoznavanje ili bilo šta, nije rastavljen do danas. Eto ga, divno zapravo priča. Pa da, je. Dotakli ste se tog koncerta koji će biti zapravo 11.12. sada za koji dan. Županci i županji, možete nam reći nešto više o samom koncertu, evo ga, Jospe? Pa evo, prošle godine nismo imali koncert radi tih svih mjera. Ove godine smo se odlučili, ali to plesačima fali. Možemo mi plesati pred kamerama, ali u publici ako nema nikog i nema pljeska, onda to nema nije smisla. To. Da, nema smisla. Mislim, ima nekog smisla, ali opet nagrada je ta pljesak koji puno znači. Odlučili smo se evo, na taj dio. Poštujemo sve mjere kako da kažem, stalno smo sa stožerom u kontaktu i sve poštujemo i nadamo se da će biti sve u redu. Znači, u dvoranu mogu ući samo cijepljeni ili testirani sa COVID potvrdama i moraju imati maske, broj nije ograničen i evo pozivamo sve da dođu da nas podrže. Što se tiče, vi ste zapravo na folklornim večerima u sklopu Vinkovačkih jeseni odnijeli pobjedu. Da. Jesmo. Mi glasimo kao tradicijsko društvo i to je bilo na županijskoj smotri. Pobrali smo od stručnog žirija, ajmo reći, najviše ocjene i najbolje. Zadovoljni su oni, zadovoljni smo mi naravno, ali svakako mi se bavimo i koreografijom. Tako da i ovog koncerta ćemo dio posvetiti tradiciji, odnosno Slavoniji, sa svim grupama. I naravno da ćemo izvesti to i pred našom publikom županjskom, tu pobjedu, tu izvedbu i dedika kapu na Jerio. Jer nama je to dosta bitno. Moram reći da dosta mi na probama pazimo i kad objašavamo neki korak i odakle je i šta je i kako se pleše i to, da ta djeca znaju da se drugačije pleše neki dio ili nešto, a ovo svakako mora im se usaditi u glavu, u mozak, u noge, da je to ipak njihovo i da ako se krivo prenese, da je to jako loša stvar, jel tako? A evo, vidjelo se to sada na Vinkovačkim jesenima, da ipak je to nešto usađeno i ta ljubav i sve, i taj titra i to sve prepoznali su, kažem, žiri i to nam je drago.
da plešemo svoje i da promičemo kulturu. Što vam zapravo znači te Vinkovačke jeseni? Evo ga, sad su već od odmaka 2-3 mjeseca od tada. Nekakvi dojmovi. Je li vam zapravo taj nastup na Vinkovačkim jesenima nekako bude najjači, najsnažiji dojam ili kako to ide? Da, svaka izvedba je na svoj način, odnosno na poziv gdje idemo na nastup. Ili si u drugom mjestu, kako bi rekla, županiji, drugačije se to gleda, drugačije gledaju. Naši plesovi su drugačiji od Đakovački, od Vinkovački, nebitno. I svaki puta imaš nešto da se pokažeš u najboljem svjetlu. Ali ipak ovdje je nekako natjecateljski duh, što mi ni ne primijetimo, ali valjda damo sve od sebe u toj izvedbi i onda normalno da ti znači kad ti jave da smo pobrali ocjene i da nema nikakve zamjerke ni falinke u našoj izvedbi tradicijskoj. Da smo to ipak uklopili u minutažu, u odjevanje, u pjevanje, da je bilo normalno da ti znači pa nisi džabe dolazio na probe. Iako to onako ponekad na probama zvuči dosadno, da kažem, dosadno, ne da im se pleza, ne da mi se ovo, ne da mi se ono, ali ipak za to, ipak je to natjecateljski dio, ne možeš se baš ponašati ponekad kao na probi, valjda to izađe iz tijela javno i normalno da nam je drago. Imate li neki najdraži ples? Moj? Uh-huh. Moj osobni je Aj na livu. Josip, imate vi neki ili su on svi podjednako dragi nekako? Pa su, mislim da su svi. Male su razlike, ali svi su onako dragi. Uh-huh. Evo ga, vi ste zapravo poprilično mladi. Imate li problema oko, imate mlađe skupine, smo čuli, ali imate li problema sa, ajmo to tako reći, rekrutacijom novih mladih članova? S obzirom da, evo ga, danas smo svi svjedoci da mladež baš i ne zanima toliko tradicija, okrenuli su se više tehnologiji i nekakvim naprednim budućim zanimanjima. Koliko je zapravo u Županji problem pronaći te mlade buduće čuvare tradicije? Pa ja mislim da nije problem. Brojimo dosta, mislim, mladih članova, ti ajmo reći srednjoškolske djece, dolaze, voljni su pomoći, naučiti nešto. Nije to sad neki veliki broj, ali ajmo reći svaki peti, šesti dođe, vidi, pokuša. Neki su čak i ostali, pokušali su i prije od malih nogu, ali ostaju. Ne mogu reći sad da nas nema, ima nas dovoljno, ali opet bolje da dolaze još, da nas bude još više. Imate što nadodati? Pa nemam ništa nadodati, ja sam samo reći što se tiče toga koncerta, svakako to što pričamo, da li treba, da li ih ima dosta i to. Svi smo okruženi, što ste rekli, i sa tom tehnologijom i s tim, ali ipak uz stalno zvanje, u prolazu, kad god kog vidiš, dođite na druženje. Ta bitna je ta čaša soka, bitna je ta bombonica i to dijete onda zapamti. I ajmo reći da se navuče i dolazi onda na probe. Možda nisu čak ni svjesni koliko su oni spužve koje upijaju i kasnije ono, budu pametniji, kako bi rekla, zašto uključiti dijete u folklor. Nije to samo folklor, nije to zaostalo, nije to tradicija, nego mislim tu dijete u folkloru stvarno em zdravstveno, em motorički, kako god bude pametnije, što kaže, slobodnije. Je socijalizacija je najbitnija, to druženje i to. Iako u ovih zadnjih godinu i pol dana, dvije, ograničeni smo totalno na druženje i sve, ali stvarno se okupljamo kad god je moguće. Znači, čim čujemo da je donekle pušteno nešto, odmah javljamo, dolazite, makar i na tu čašu soka ili bilo šta ta djeca. Tako da ćemo i ove godine na našem koncertu pokazati nešto što je malo drugačije od klasičnog. Ne znam, neki ljudi gledaju taj folklor, ono, jaj, super je, djeca su to, pa nema veze što je napravio ovo ili ono. Ali u jednoj izvedbi sa tom predškolskom djecom i školskom do 4. razreda izvešćemo u biti povijest Županje, slavnih osoba i koliko je u biti Županja bogata. Naravno, uvijek smo na svoje, jel da, štitimo i sve, tako da mislim da će biti zanimljiv koncert, pa pozivamo sve da dođu. Koliko će trajati zapravo koncert? Vidim da imate cijelu priču zapravo razrađenu. Neće to biti samo ples i pjesma, onako nabacano bez veze. Vidim da ste pomno, onako fino razradili od početka do kraja što će se sve dešavati. Pa da, koliko će trajati? Svaka izvedba je u biti, i kad pozovu nas na nastup, to je klasika, od 7 do 10 minuta je izvedba i to je to. Šta si pokazao u tome, dobro ili loše? Svakako, i u 25 sekundi možeš pokazati nešto što je dobro, a ne moraš piliti, ne znam, 10 minuta jedno te isto. Zato kažem, imamo 6-7 izvedbi,
po 10 minuta, znači sat i nešto, će biti koncert što je prihvatljivo za gledatelja. Dotaknuli ste se i tog druženja koje sigurno je jedna od velikih prednosti zapravo biti u KUD-u. No zanima me koliko vas je onda cijela ta COVID situacija koja je pogodila čitav svijet usporila sa vašim daljnjim radom nekako? Pa je usporila, ali čupamo se iz toga. Ne možemo se prepustiti situaciji. Kako bi rekla, ponekad je i dobro što je neko, kako to danas ide u izolaciji, djeca su pozitivna pa ne mogu doći na probe. Onda dobro dođe oni drugi 10. A drugu probu oni izađu iz izolacije, ali su ovi oši, pa onda i dobro. Čak jer uvijek se moramo pridržavati. Ne možemo sad. I dobro je znači što nismo svaki trenutak, svaku večer nas 40 na okupu. To je dobro. Trenutno. Dok ne popuste te mjere, odnosno dok ta naša bolest i viroza ne prođe, odnosno COVID situacija. Jel vas zapravo, jel ljeto čekate zapravo da to se prođe, da se okupite u onom starom vremenu sada već kada možete, evo ga, vas 40 ili koliko već sjest, plesat, pričat, zezat se? Mislim, ne da mislim, nego ono, svi jedva čekaju da se ovo odreže više i ova situacija i sve. Puno je lakše raditi. Kad ima puno ljudi, tu je puno problema, ali je puno brže i lakše riješiti problem. Zato što nas je puno. I neko uvijek ima neku ideju da se nadopuni i brže rješavamo situacije sve, bilo kakve. Da li u izvedbenom dijelu, da li u organizaciji, da li u bilo čemu. A svakako za druženje su svi tu, tako da jedva čekamo stvarno da se to prereže već. Valjda, nadam se da će to ubrzo biti. To je jedna od božićnih želja. Za druženje jeste, vidim. No, zanima me u tom cjelokupnom druženju, što još zapravo radite? Imate, ja sam vidjela, malo sam škicnula na vaše društvene mreže i poprilično ste zapravo aktivni u svim poljima. Jedno od njih je i nešto što se zapravo nalazi na ovom našem stolu, to je kalendar. Napravili ste jedan divan kalendar sa divnim slikama. Možete nam ga malo opisati, što ste zapravo, ko je osmislio, ko ima takvu divnu ideju? Evo, ovo je prvi kalendar od KUD-a na moju inicijativu. Svi su se prihvatili objeručke, znači kalendar prati svaki mjesec što je neko događanje. Mislim, događanje. Možete nam malo da provrtiti. Svaki mjesec znači drugačije. Evo ovdje je 10. mjesec, znači 10. mjesecu se beru kukuruzi, pa smo prikazali taj običaj na stari način. Tako da smo pratili znači cijelu godinu nekako. Kalendar smo brzo napravili. Do same realizacije prošlo je nekih mjesec i pol dana. Od fotografiranja do same grafičke pripreme. Zadovoljni smo, može se kalendar i nabaviti. Na dan koncerta biti će ponuđeni kalendari. Mogu ostaviti ljudi donaciju za pomoć KUD-u. Dosta je kalendara naručeno, mislimo da ćemo ih sve plasirati. Sretni smo što je to prvi kalendar. Ja sam osobno sretan zato što to je, ajmo reći, u mom mandatu. Prvi kalendar, pa nije ono mlad došao pa nadobudan ovo ono, ali evo uspjeli smo realizirati to. Jesam mlad, ali tajnica je isto mojih godina, pa tu smo stalno zajedno, jedno bez drugog ne možemo i stalno se nadopunjujemo. Za sve vezano, znači za ovaj koncert, znači stalno smo, cijeli dan se čujemo, slušamo, dogovaramo da bude to kako treba i prijavljujemo sve što možemo da bude to sve u redu i da poštujemo te mjere. Vidim, puni ste ideje, imate li još nešto već na umu, kako dalje? Za sada je kalendar ostvaren. Što još možda imate ovako u vidu, možda bliska ili daljnja budućnost? Sve nam je blizu. Da je juče bilo gotovo, ne bi bilo na vrijeme. Znači, Tomislav, rekla sam, djeluje 903. godine. Brzo će nam doći ta treća godina, odnosno 120 godina proslava. U planu je da se napravi monografija nova. Imali smo i za 100 godina. Tako da, kažem, stalno se prikuplja nešto i slike i tekstovi i to. Tako da, posla ima uvijek. I kad se ne radi na plesnom području i pjevanju, uvijek ima posla i ideja. Neka na tome i ostane. Želim vam puno uspjeha, puno novih članova, puno koncerata, nastupa, manifestacije i svega ostaloga. Vidimo se nekom drugom prilikom, možda već 11. 12. Javite nas svakako povratno kako je bilo. Može. Hvala.
A nakon razgovora s našim divnim župancima selimo se malo u Galeriju likovnih umjetnosti Slavko Kopač ovdje u Vinkovcima. Tamo je naime održana jedna zanimljiva izložba. A tko su kreatori izložbe i što se na likovnim djelima može vidjeti, zna naša Tatjana Markić. U Supetru je nakon dvogodišnje stanke održana tradicionalna ljetna likovna radionica Dječjeg doma Sveta Ana Vinkovci. Na ovogodišnjoj 26. po redu likovnoj radionici sudjelovalo je 7 akademski obrazovanih umjetnika, a svi su oni i likovni pedagozi. Svojim su radovima obogatili postojeću zbirku doma te održali 6 pedagoški osmišljenih likovnih radionica s djecom svih uzrasta. Cijela priča zaokružena je jednodnevnom izložbom umjetničkih i dječjih radova u Galeriji likovnih umjetnosti Slavko Kopač u Vinkovcima. Iako nisam strogo tražio da se ove godine vodi prvi put tema same likovne radionice, tema je kontakt koji nam svima nedostaje, tako da evo upravo zbog te želje da sa djecom ponovo možemo raditi u tim nekim ograničenim uvjetima, onda ta ljubav još više dođe do izražaja kada je malo stisnuta pa dobije na svojoj snazi i poletu. Šošić dodaje kako je tema dobro odabrana jer se svakodnevno moglo vidjeti kako je djeci, koja uvijek s radošću očekuju radionice s likovnim umjetnicima, ovakvo druženje posebno važno. To je možda jedna od najvećih vrijednosti naših likovnih radionica, ta interakcija i jedan prijateljski i posebno vedar odnos umjetnika i djece, i to je ono što našoj djeci puno znači. Izložbu je otvorila pročelnica za kulturu i turizam grada Vinkovaca Marija Liščić-Drmić. Ovo je zapravo prilika gdje oni zapravo mogu sav svoj trud i rad pokazati, i evo mi smo tu zapravo da im samo damo podršku i da uvijek evo, znači, budemo tu za njih. Ovogodišnja izložba ima drugačiju namjeru. Radovi će biti na prodaju, a sva prikupljena sredstva bit će utrošena za realizaciju projekta Učionica za život, naglasila je Mikić.
Uživali smo nakratko u kadrovima kojeg su snimili zapravo naši snimatelji. Riječ je dakako o Vinkovcima, a tko bolje zna sve ove kadrove i ponude koje su se upravo događale poput Rimskih dana, Vinkovačkih jeseni i svih ostalih, zapravo manifestacija negoli turistička zajednica grada Vinkovaca. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Evo ga, za početak kraja godine, puno toga se dešavalo, pa bilo bi nekako prigodno za kraj da se prisjetimo svih tih divnih zapravo manifestacija i događanja koje su se nekako događale kroz godinu. Prvo što pada je zapravo ti Rimski dani, Vinkovačke jeseni. Nastavite niz. Da, dosta ih je. Evo, meni je, ja bi ovim putem pozdravila svoga zamjenika Marka Juretu koji je u stvari sve odrađivao. Ja sam se naime sad tek nedavno vratila ponovno na radno mjesto. A Marko je bio taj koji je to sve nosio na svojim leđima zajedno sa kolegama u kolegicama iz ureda. I rekli ste dobro, Rimski dani su nama u turističkom uredu najveća manifestacija, najzahtjevnija jer smo zaista nositelj uz veliku potporu neizostavnog grada Vinkovaca, gradskog muzeja i tako da evo ove godine po onome što sam ja vidjela i prema pokazateljima na papiru zaista su bili bogati, najbolje do sada jer je to ono što se trudimo svake godine. Napraviti što više, što bolje i što vjernije Rimske dane, odnosno dočarati svim posjetiteljima kako se to nekada živjelo u Rimu i puno toga mi ne znamo i evo mi kao turistički djelatnici želimo to prikazati na jedan zanimljiv način, odnosno privući što više posjetitelja u Vinkovce i zainteresirati naše sugrađane da evo, malo izađu iz kuća i sudjeluju ili u nekim radionicama ili da pogledaju večernji program i u mnoštvu drugih događanja. A opet da bismo bili što vjerodostojniji, da sad ne idemo u neke hollywoodske priče što nas sve odvuče, tu je zato Gradski muzej Vinkovci zaslužen koji nas isto tako educira o tome što može, što ne može proći, da tako kažem, odnosno što bismo trebali na koji način prezentirati kroz tu manifestaciju. Sljedeće godine su 10. Rimski dani, tako da bit će još bolje. Ja sam uvjerena nego svi dosadašnji što smo ih evo odrađivali. Niz je bilo i manjih manifestacija u kojima se sudjelovala turistička zajednica kroz različite manje aktivnosti. Jedna od novih manifestacija koje smo organizirali ove godine je bila biciklijada. Jako puno je bilo zainteresiranih sugrađana. To je rekreativna biciklijada, dakle nije natjecateljskog karaktera. S obzirom na velik broj zainteresiranih, čak smo razmišljali, odnosno prijavljenih tada, na toj utrci da ju ponovimo, da napravimo još jednu jesenju, ali evo, imali smo neke druge manifestacije koje su nam spriječile da to ponovimo, a moram reći ono što uvijek se sve nas poklopi, koliko para, toliko muzike. Tako da, evo, i to je isto jedan od razloga što se nismo upustili u tu organizaciju ponovno, ali na godinu i to planiramo ponoviti i proširiti. Rekli ste Vinkovačke jeseni. Vinkovačke jeseni, da. U čemu su zapravo Vinkovci prepoznatljivi, dakle, ne samo u ovom dijelu Hrvatske, nego zapravo u cijeloj Hrvatskoj i već sada i u svijetu lagano. Svake godine sve veće, sve jače, sve ljepše, sve bolje i zapravo sve više posjećene. Pa da, zanimljivo je to. Nas uvijek nasmije, evo, onako možda nije lijepo reći, ali u stvari smo, veselimo se tome što ljudi znaju zvati, ne znam, krajem kolovoza da pitaju ima li kakav smještaj da im pokušamo naći. Pa smo mi rekli možda za nagodinu. Sad ove godine nema. I evo, vjerujemo da je tako bilo i ove godine jer imamo informacije od kolega iz drugih turističkih zajednica da su i njih znaju zvati i da i oni, da kažem, budu popunjeni kod njih smještajni objekti zahvaljujući Vinkovačkim jesenima. Dakle, cijela županija živi u stvari naše Vinkovačke jeseni. Tako da je to manifestacija koju i mi podupiremo, koju se uključujemo kroz neke svoje aktivnosti, kroz promociju. Veselimo se svakom uspjehu i svakom pomaku, zato što, evo, kao što ste i rekli, Vinkovci su upravo po ovoj manifestaciji poznati, prepoznati i želimo ju i dalje čuvati, njegovati kroz nju naše nasljeđe. Evo ga, spomenuli ste te smještane zapravo kapacitete za Vinkovačke jeseni. Zaista se ne može
naći mjesecima unaprijed. Svatko od prijatelja, rodbine želi doći, želi sudjelovati, vidjeti zapravo taj tu prekrasnu manifestaciju. No, međutim, zanima me kako stoje smješteni kapaciteti zapravo izvan tih vinkovačkih jeseni. Sve više i više zapravo možemo vidjeti da ljudi privatno stavljaju one svoje zvjezdice i znakiće apartmana. Da. Tako da se nekako, evo ga, počeli smo biti u koraku sa zapravo možda čak i nekim drugim dijelovima Hrvatske. Polako ti smješteni privatni kapaciteti se počinju otvarati. Pa evo, zanimljivo je to što unazad, evo, prije nekih 10 godina mi nismo imali niti jedan registriran privatni smještaj u Vinkovcima, a unazad, evo sad ću reći, evo, 4-5, to je intenzivno su se počeli otvarati privatni smještaj, tako da su to uglavnom apartmani, nešto manje ima, ali ih ima i kuća za odmor. I sada imamo, evo, to je bilo prije nekih tjedan dana, ali često nam se javljaju ljudi sa upitima, ako se ne varam, 42. Tako da je to zaista značajno. Međutim, to su objekti u koje dolaze ili obitelji ili ovako parovi, nekakve manje grupe, prijatelji i tako. Mislim, kao i sami kad negdje putujemo, onda ćemo birati možda češće takav smještaj nego hotelski. Hotelski smještaj je pak teže i popuniti i to je ono što evo, mi bismo voljeli i radimo na različitim programima poticanja i suradnje sa agencijama da nam dođe nešto više grupa, dakle gostiju putem turističkih agencija, ali onda su to uglavnom u pitanju grupe koje se mogu smjestiti u neke veće objekte kao što su hoteli ili hosteli. Oni imaju određenu popunjenost koja je naravno zbog ove situacije drastično smanjena i nažalost nije im lako. Mi bismo voljeli koliko mi imamo mogućnosti pomoći kroz programe i živuće povijesti i neke druge poticajne programe da se ipak taj dio nekako pokuša, evo, poboljšati i da tu bude nešto više noćenja nego što je sada. Ali, nažalost, ne ovisi to o nama. Nitko od nas tu ne može baš puno napraviti jer mjere se donose iz dana u dan, tjedna u tjedan, tako da je to, evo, sada zaista izazovno. Gotovo i sata u sad. Pa da, gotovo i sata u sad. Što se tiče, evo ga, 2019. je bila godina koja je bila rekordna zapravo po svemu. I onda je došla ta kobna 2020. Sve otišlo nekako dole. U 2021. smo pred kraj. Jesmo li uspjeli vratiti barem na neki dio opet se na tu putanju 2019. godine? Pa ne, nismo, ali bilježi se dakako porast dolazaka i noćenja. To smo primijetili. Međutim, nismo na onoj razini iz 2019. godine. Ako ne bude nekakvih restrikcija novih, nadamo se iskreno da ih neće biti, jer to turizmu nikako ne ide u korist bilo kojem obliku, onda bismo, ja se nadam, u sljedećoj godini već mogli se vratiti na tu 2019. godinu. Ali što bi rekli naši ugostitelji, treba preživjeti do tada. Tako da, evo, i nadam se da ćemo, evo, mi kroz manifestacije, to je ono što trenutno možemo i na čemu radimo, jer moramo pratiti svoje zakonske obveze i smjernice koje dobijemo, pa baziramo se između ostaloga i na tim manifestacijama. Nadamo se da ćemo, dakle, kroz njih uspjeti privući ljude u Vinkovce, jer imamo jedinstvenu ponudu i kroz advent i kroz sve ove manifestacije što smo već nabrajali, tako da vjerujemo da ih možemo pridobiti. Ono na čemu bismo mi voljeli poraditi, na čemu, evo, radimo i kroz godine, su i neka događanja manjeg obima koja su u ovome periodu zimskom, jer sve manifestacije nam, većina ih ovisi o vremenu i činjenica je da naši smještani objekti od nekog studenog, odnosno nakon pada Vukovara, pa do kraja ožujka su u problemu što se tiče smještaja, odnosno popunjenosti smještaja.
ali upravo zato smo mi tu da dogovaramo se, pregovaramo, razgovaramo, vidimo šta bismo mogli napraviti i na koji način popuniti te praznine što se tiče i manifestacija i drugih događanja kojima bismo privukli ljude da dođu. Hoće li taj advent možda, Vinkovački advent, koji je zapravo iz godine u godinu isto sve blištaviji, veći, bolji, hoće li on možda popraviti upravo taj problem i tu rupu zapravo oko smještenih kapaciteta? Vidite li u tome možda nekakvu svjetlu točku? Pa vjerujem da neće značajno s obzirom da advenata ima puno. Međutim, i trenutna situacija je opet nekako nepovoljna, ali opet kažem, radimo na svakoj manifestaciji svake godine da bude što bolje i bolje, tako da ne mogu sada prognozirati za nagodinu, ali vjerujem da će i ovaj pomoći da evo bar ovaj ugostiteljski dio ipak bude življi nego što je bio prošle godine. Pretpostavljamo da Vinkovačke jeseni, Rimski dan i sve ove veće manifestacije će se i dalje održavati. No, međutim, kuhate li što god novo i potpuno zapravo nešto različito već sada na godinu? Pa moram priznati da nismo se odlučili za ništa tako drastično novo u vidu novih manifestacija, nego ćemo ove dosadašnje, da tako kažem, pojačavati. Pa evo, sve ove koje su i nabrojane, a ima ih dosta, ali ćemo se zato bazirati na neke druge, nekakve druge svoje aktivnosti kojima ćemo pospješiti razvoj i turističku ponudu grada. Jer mi imamo osim manifestacija i suradnju sa Gradskim muzeom i sa turističkim vodičima, imamo agente, turističke agente i novinare koji nam dolaze zahvaljujući preko turističke zajednice naše županijske. Tako da i u tom segmentu isto imamo određene aktivnosti kojima promoviramo Vinkovce. Volim Vinkovce, zapravo bio jedan javni poziv koji je bio zaista sladak, presladak i na koji su ljudi odlično reagirali. Održao se zapravo evo kada su bile Vinkovačke jeseni nakon toga. Dajte nam recite par rečenica o tome i hoćete li možda upravo taj jedan javni poziv možda još malo doraditi, preraditi ili kako već da... Pa, dakle, to je jedna aktivnost koja je samo promijenila ime, ali u stvari je jedna od najdužih, ako čini mi se čak i najduža aktivnost turističke zajednice, odnosno neka turističkog društva. Turističko društvo Vinkovci koje je krajem 60. godina prošlog stoljeća, sada je u stvari osnovano, jeste kroz... odnosno povodom Vinkovačkih jeseni, ocjenjivalo najljepše uređene okućnice baš ovako povodom jeseni. I mi smo to nastavili tijekom proteklih godina. Međutim, zbog nekih okolnosti smo imali pauzu od, čini mi se, 3 ili 4 godine. I evo, na inicijativu našeg turističkog vijeća to se ponovno planiralo za ovu godinu i realizirano je. Svakako ćemo mi nastojati to mijenjati i pratiti kao što smo i do sada želje naših sugrađana koje u stvari i potičemo i zahvaljujemo što se uključe u ovu aktivnost, jer bez njih jednostavno ovo nema smisla. Zahvaljujemo svima koji se prijave i uvijek potičemo, prijavite se što više. Mi ne idemo na one objekte koji se ne prijave, a zaista bude lijepih. Samo može, evo, ne čuju uvijek na vrijeme, ne sjete se, neki naravno ni ne žele, ali evo, kogod želi, ko hoće, potičemo, pozivamo da evo prate pa da nam se prijave i na godinu. I evo ga za kraj, što zapravo vidjeti u Vinkovcima jednim običnim, sasvim običnim danom, što biste preporučili našim gledateljima koji možda nisu iz Vinkovaca, ali su iz okolnih nekakvih mjesta, sela, što biste im, evo ga, neka tri možda najznačajnija mjesta ili ulicu ili ne znam što da obiđu? Pa puno je toga. Sve ovisi o afinitetima. Mi uvijek volimo reći da ljudi u Vinkovcima prvenstveno se mogu opustiti, zabaviti i jednostavno onako uživati u laganom ritmu života kakav mi njegujemo i dalje. Što nam evo puno znači kada to ljudi prepoznaju i pohvale. Tako da nezaobilazna je kava u bilo kojem kafiću u Vinkovačkom. Mislim da tu mogu onako upiti te čari i uopće doživjeti šta je to biti Vinkovčanin, šta to znači biti Vinkovčanin, malo sjediti i uživati sa lokalnim stanovništvom. To je, mislim, uvijek dobro, zanimljivo, poželjno, inspirativno i tako dalje. Imamo ih
različitih, tako da svako može nešto pronaći za sebe, ali to nekakav klasični kafić, moderni, retro, da ne nabrajam. Evo, mi ovdje znamo, a pozivamo i druge da dođu da ih otkriju. Naravno, mi smo grad sa najduljim kontinuitetom života u Europi, tako da je nezaobilazno mjesto i muzej. A za neko opuštanje preporučamo ili šetnju uz Bosut ili odlazak u šumu. Imamo lovački dom Kunjevci gdje čovjek može i nešto pojesti i evo ponovno popiti kavu ili jednostavno sjediti i uživati u miru, tišini i pogledu na zelenilo kada je zeleno, a evo u ovo vrijeme kada nije, barem mir i tišina sigurno ovo današnje užurbano vrijeme puno znači. Hvala vam lijepo što ste bili moj gost, što ste nam evo ga podijelili zapravo čitavu ovu godinu koja je bila nezahvalna prvenstveno za turizam. Nastavite sa dobrim radom i puno uspjeha u sljedećoj godini. Hvala vam. A nakon priče o turizmu, vrijeme je i da zadnje minute našeg današnjeg druženja posjetimo i sportu. I to ne bilo kakvom, već borilačkom, u kojem se koriste najdjelotvornije tehnike iz raznih borilačkih vještina. Sport je to koji se pokazao vrlo interesantnim publici. Riječ je o MMA-u koji se posljednjih 20 godina razvio do te mjere da je trenutno najbrže rastući sport u svijetu. A jednog pravog MMA borca i njegova trenera jučer je u svom uredu primio i vukovarsko-srijemski župan. Zašto? Saznajte u priči prave zaljubljenice u ovu vrstu sporta, naše Tatjane Markić. Vidim Państwo, konfrontacija dvuh generacija, Horvat Mlod. Ovo je Mario Žgela, 24-godišnji mladić iz starih Mikanovaca. Prije 4 godine, kada je prvi put otvorio vrata Valens kluba, nije niti mogao sanjati kako će njegova sportska karijera krenuti uzlaznom putanjom. Mnogi su bili iznenađeni kada je svoju prvu borbu prihvatio samo tjedan dana nakon što je prvi puta došao u klub Valens. Prije toga, kaže Žgela, nikada se nije bavio sportom. Naravno da je danas okupljene novinare zanimalo kako se upustio u ovu sportsku avanturu. Bilo je u Vinkovcima NFC organizacija i tu sam gledao Vladu Neferanovića i on mi je postao uzor i rekao sam moram to krenuti trenirati. A danas, nakon 4 godine svakodnevnog višesatnog napornog treniranja, došao je do pobjede koju smatra krunom dosadašnjeg rada. Nije bo tam je 5 skončenj na 13 zvičenskih pojedinkov, to nije zbit vjela. Wystarczyła chwila nieuwagi. Žgelin trener Ilija Zirdum govori kako je ova borba samo jedna od ukupno 4 ugovorene u FEN organizaciji. Pobjedio je poljskog borca koji je 10. Na rang listi u Poljskoj. Znači 10. borca je pobjedio. Znači jedna zemlja od 40 miliona stanovnika, onda možete visiti koliko ima borec. Evo, samo to. A šta mi to imamo što oni nemaju? Mi šta imamo? Hrvatsko srce. Na postignutom rezultatu čestitao je i župan Vukovarsko-srijemski. Ovo je jedan od najboljih primjera kada se sa vrhunskim radom, sa predanim radom, konstantnim, bez puno koristi, bez puno interesa dođe do vrhunskih rezultata. Ono što želim istaknuti da s pozicije župana ću nastojati poticati sve one sportaša. Mislim da je Mario vrhunski sportaš, to pokazuje ne samo u svojim borbama, nego i svojim ponašanjem. Jer, nastavlja župan, njihovi rezultati nisu samo njihova, nego i promocija cijele Vukovarsko-srijemske županije, kako u zemlji, tako i izvan njenih granica. A kada je riječ o planovima ovog samozatajnog mladića, njih ne nedostaje. A to je kratko potvrdio i njegov trener. Mario je nebo granica. Nakon ove pozitivne sportske priče, preostaje mi još samo da vam se zahvalim na današnjem druženju. Danas da kako gledate i sutra od 16:05, ali da ostanete uz naš program i večeras. Večeras vas u 21 sat očekuje presica s Biljanom Pavlović, a koju je večeras gost, saznate u kratkom pregledu. U danima kada je bilježio najveće glazbene uspjehe, život mu je donio opaku bolest. No pozitivan duh i sportska energija pomogli su mu na putu izlječenja i povratku u studio.
Novi album je izdan, koncerti su krenuli i evo ga u presici s Biljanom Pavlović kako bi posvjedočio svoje iskustvo. Vaš i naš gost je Igor Delać. Ostanite dakako uz program Vinkovačke plave. Mi se vidimo do sutra. Doviđenja.